Zdravo ljudi, ovo na ovom videu Aca Network. Danas ću pričam o obilježavačima u Google Chrome. Znači, šta je obilježavač ili prečica, kako možemo da uređujemo ih, kako da napravimo arhiv i kako da povratimo arhiv nazad u Google Chrome. Obilježavač ili prečica. To je obilježavač do neke internet stranice, kao što je yahoo.com ili youtube.com i tako. Za lakše razumijevanje, pa na primjer, kao što imate i naprimjer na pozadini, na desktopu računara, ima se i za programe, na primjer Google Chrome, TeamViewer, i kad otvorite, vi otvorite program. Isti način je u browser ili internet pretraživač. Kad se klikne na prečica ili obilježavač, automatski vam otvara taj sajt. Sad ću da pokažem tu kako da se pokaže brza traka za obilježavače. I onda u taj red, u tu traku, se samo ubacuju unutra ti obilježavači ili prečice. Ako tu još pogledamo, tu imamo i prečice na tastaturi. Kako, na primjer, da se uključi ili isključi. Na primjer, ta traka se uključi ili isključi sa Ctrl plus Shift plus B. I tako dalje. Malo si pogledajte. Kako da napravimo prečicu? Idemo na neku stranicu, na primjer, google.rs. Za primjer. I ispred URL stranice. Kliknemo i držimo kao dugme izgleda i prenesemo dole, negdje ovdje gdje je prazno. I prečica napravljena ili obilježavač. Ovdje je ta prva ikona, to prvo dugme je za aplikacije što su instalirane u sam Google Chrome, ali sad neću o tome da pričam. Uglavnom toliko da znate. Sljedeći način kako da se obilježavač napravi je da idemo na primjer na tube.com ili čak na moj YouTube kanal crv010. I kad ste na stranicu, možete da kliknete ovu zvezdicu na kraj. Odmah vas pita kako ime će da date. Uglavnom to je ime za taj obilježavač. Ovdje izaberete u koji folder da stavite. Naprimjer, traka sa obilježavačima, to je ova traka ovdje. Ostale obilježavače, to pa je ovdje. Što sad nije taj obilježavač, nijedan nije unutra ubačen. I samo za demonstraciju ću vam pokažem. Kliknem ovdje i kliknemo gotovo. I evo, kad kliknem ovdje, imamo ovdje već taj obilježavač što smo napravili sa YouTube. Onda idemo na primjer na vimeo.com. To je sve te stranice koje koristim, to je samo toliko da vam pokažem te stvari. Uglavnom, na bilo koju stranicu opet možete da kliknete te tri tačke, kliknete obilježavači, obilježi ovu stranicu. Ili ctrl.d. I opet se pokaže kao da bi kliknuli zvezdicu. I opet se pokaže to. Ajde da ubacimo na traku. I kliknete gotovo. I ovdje je ubačeno. I sad na primjer se mislite. Ma šta sad to tako. Ja bi na primjer YouTube na primjer ubacio ovamo. Uopće nije teško. Samo sa levim dugmetom miša kliknete gore i držite miš i prebacite ovamo. Ako pogledate, vidi se crtica se pokaže. To znači da tamo gdje je crtica, tamo će se ubaci. Ako idemo, na primjer, između i spustimo miš, automatski se ubaci između te dve prečice. Kako da, na primjer, sortiramo? Jer uglavnom ovdje može da se napuni ovaj red, ova traka. I kako da se malo presortiraju stvari, da bude onda lakše. Na primjer, možete da napravite direktorijum. Samo u prazan deo, desno dugme miša. I kliknemo dodaj direktorijum. I napišemo, na primjer, video.
Ovdje izaberemo u koju folder da ubacimo to, snimaj, i onda samo ubacimo naprimjer Vimeo i YouTube u ovaj folder. I tako možete sve onda sve te stvari da ubacujete. Samo da vam još kažem, ovdje si stavljate one obilježivače što najviše koristite, a one što se manje koriste i tako, pa u ostale obilježivače ubacujte. Na primjer, još jedna stvar je da možete na primjer da već dodan da uredite odavde. Već dodan obilježivač, na primjer samo kliknemo tu plavu zvjezdicu i samo možemo da izmenimo direktorijum, na primjer ime, ajde će da označim cijelo ime, će da izbrišem da bude samo Vimeo, napišem gotovo i to je to. Sljedeća stvar je da uđemo u, ako idemo tri tačke, idemo u obilježivači i otvorimo menadžer obilježivača. I ovdje imamo sve te što vidite tu i što će da dodate i tako dalje. Sve te obilježivače vidite ovdje. Imate traku i imate ostale. Jer ostale, na primjer, nema ništa, a na primjer traka je. Na primjer, i ajde da samo toliko za demonstraciju jednu, ću da samo prebacim ovamo taj Google. I sad će da napravimo arhivu obilježivača što se sačuvali. Kliknemo ovdje gore i izvozimo u HTML. I na primjer, ajde, ja ću da idem na radnu površinu. Možete da idete na desktop ili u koji god direktorijum želite. Upišete ime, prečice, kako god želite, ali ja ću za sad samo da pustim ovo ime. Kliknemo sačuvaj. I to je to, arhiva je napravljena. Svaki folder, taj na primjer što je subfolder, subdirektorijum, možete da editujete, možete da izbrišete, svaki taj obilježivač samo sa desnim dokumentom miša možete da kopirate, da napravite kopiju na neki drugi folder, da izmenite ime, link itd. I na primjer se zeznete i izbrišete ovaj direktorijum sa obilježivačima. Nije problem, jer smo malo pre smo napravili arhivu. I sad će samo da kliknemo opet ovdje, pa samo kliknemo da uvozimo iz HTML. Označimo onaj file što smo izvozili pre i kliknemo samo otvori. I evo. Ali kao što vidite, sad imamo jedan folder, jedan direktorij više kao što smo imali pre. To je samo direktorij od ostalih obilježivača, ali kad uvozite iz HTML, on ne obaci ovamo, nego napravi novi folder. Tako da, ako želite svejedno da prebacite ovamo, samo kliknete sve te obilježivače što su u taj folder, samo kliknemo desnim dugmetom miša i seci, pa idemo ovamo, u ostale, desnim dugme miša, nalepi. Evo, jer pa sad imamo dve iste stranice, možemo da kliknemo gore i da izbrišemo. Na tastaturi samo pritisnete dugme del ili delete. A tu naprimjer taj folder, pa samo opet delete i uglavnom to je to. To je sve oko sasvim osnovnim informacijama što se tiče obilježivača ili prečica. Nadam se da vam je to danas pomoglo i da ste se nešto naučili. Ako vam se dopao video, normalno, lajkajte ga, komentarišite video, delite ovaj video sa suradnicima, drugarima i tako. I normalno, naručite se na moj kanal za više videa. A sad, uživajte, lijepo se imajte, čao!